Ravnih Kotara, Zadarske županije, Hrvatske i svita. Živli ljudi, teže je donijeti odluku ko je pobjednik Prisnac festa nego u Hrvatskom vrhovnom saboru ili ne znam sudu donijeti odluku ko je kriv, ko je dužan, ko nije. Jebi ga, nema ko nije dužan. Dragi moji ljudi, treću idemo pobjednicu Prisnaca festa, treću Ljubica Čačić. Ljubica Čačić. Treba reći da je bilo 15 Prisnac festa. Još se moraju učiti i muževi i žene i dica kako se radi dobar Prisnac, a to će reći pobjednik kasnije. Ljubica Čačić, treće mjesto od 15 Prisnaca. Drugo mjesto, napregnuto, nije bila velika razlika bodova, Vrkić Ivica. Vrkić Ivica. A nije valjda Ivica da stid peka, a di je bila žena? A di je bila žena, ljudi? Pitajte, di je bila žena? Ko je peka, neka ne? Reci koji? Ko je na pobjednika? Dragica Vrkić. Pobjednik je. Pobjednik je. Pobjednica je. Ko je to? Katuša Šime. Šime Katuša. Dođi na binu. I Šime mora reći kako je Radja Prisnac. Ali prije dodjele nagrada, drage moje žene, moje prijateljice, dragi ljudi, drage žene, Prisnac se mora peći na vrućoj peki i kuminu, a ne u špakeru, nego na kuminu. Šime Katuša, pobjedniče Alke Zelegrada. Ajde se uspjeti, Aj molite, sašte se. Ajde, moje prst drugo. Čekaj, dođu oni. Ajde se uspjeti. Ajde se uspjeti. Evo, može jedna zajednica. Ako ima neko za TikTok, neka uslika odmah. Ovo će biti najjača atrakcija u svijetu. Evropska unija će tražiti Zelegrad. Tražit će Zelegrad. A vi ste to, Evropska unija traži Zelegrad. Pa to vi ste. Imat ćemo, kažu, bolje ceste. Prijavlja. Ja kao predsjednik žiri i ovaj predsjednik ove čitave organizacije Ivan, pozivamo Šime, reci kako si i koliko dugo Radja Prisnac i što je sve moralo biti napravljeno. Tajnu vam neću otkriti jer želim iduće godine osvojiti prvo mjesto. Da pričam ne bi završio do ujutro, to je jedan proces malo jači. A radi se najviše od ljubavi. Dobri moje narode. Idemo!